Za 2014. godinu planiramo proračun u iznosu od 29 milijuna kuna, na što se odnosi zapravo rad lokalne samouprave, šport, kultura, razvoj komunalne infrastrukture. Ono novo zapravo što se nalazi unutar proračuna grada Pleternice je financiranje turističke zajednice grada Pleternice, koju želimo osnovati upravo u 2014. godini kao temelj razvoja turizma na području grada Pleternice. Isto tako, ono što je novina u proračunu koje smo stavke stavili kao realno planirane je početak radova na rekonstrukciji naše multimedijalne dvorane, zatim izgradnja spojne ulice između Trga Zrinskih Frankopana i Matije Gubca, instalacija energetski učinkovitog sustava javne rasvjete gdje planiramo ostvariti uštede o iznosu od postotku od prilike 60%, te projektne dokumentacije za projekte produžetka ulice Ivana Tomića Baje, športsko-rekreacijskog centra koje ćemo uz pomoć Ministarstva regionalnog razvoja kandidirati na strukturne fondove Europske unije, a isto tako tu je projektna dokumentacija nove hidroelektrane koja će biti u vlasništvu grada Pleternice uzvodno na rijeci Orljavi, gdje smo dobili potporu Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Što se tiče prihoda, očekujete li veće prihode ili manje prihode u idućoj godini, kako su oni? U idućoj godini, obzirom da smo sad usvojili rebalans proračuna, očekujemo nešto manje prihoda nego u 2013. godini, no naravno mi ne možemo u naš proračun uvrstiti sve ono što bismo mi željeli ostvariti, nego ga pokušavamo planirati realno čvrsto na zemlji sa onim što smo 99% sigurni da možemo ostvariti unutar prihodovne strane proračuna, a naravno ukoliko se pojave neki novi projekti za koje ćemo dobiti bespovratna sredstva, za to postoji rebalans proračuna i to ćemo onda odraditi. Znači tu razliku u prihodima planirate namaknuti putem bespovratnih sredstava? Tako je, pa poznato je da grad Pleternica ima izvorna sredstva takva kakva ima i da zapravo najveći dio financiranja svojih projekata ostvaruje putem bespovratnih sredstava, što iz fondova, što iz ministarstava, što iz europskih fondova. Evo, koliki je bio omjer ove godine, a koliki će iduće godine biti bespovratnih tih sredstava u proračunu? Pa u odnosu na prihodovnu stranu proračuna, koja je planirana u iznosu oko 8 milijuna kuna izvornih prihoda, ako kažemo da planiramo proračun na razini 29 milijuna kuna, onda znate da je ovo ostalo sve iz drugih izvora. Ove godine kakva je situacija? Otprilike tako isto, nešto malo je veća u korist bespovratnih sredstava.